Rastava braka stresna je situacija, osobito za djecu. Ako se roditelji ne mogu dogovoriti o budućnosti djeteta, na scenu stupaju sudovi. A do pravomoćne sudske odluke prođe i više godina. I dok dijete čeka odluku, rastrgano je između dva roditelja. Ne zna gdje će i s kim živjeti. Nataša Ledić-Grgurić. Počinje moja drama 28.2.2016. kad me dijete zove, gdje je majka otišla raditi. Dijete ostavila teti, počinje mi se dijete tresti ruke, brehtavitis je uhvatio i da više ne može biti u toj kući. Dolazi policija i odvodi dijete u dom za nezbrinutu djecu u Novi Zagreb, u Dugave. Gdje ja pitam zašto uvodite tamo kad sam ja isto otac, isto skrbnik tom djetetu. Ne, takva je procedura. I tu počinje suđenje, ročište za ročištem, vještačenja, ispitivanja pa ponovna suđenja. Neizvjesnost u kojoj 14-godišnja Mirkova kći živi svakodnevno. Tražio sam skrbništvo za dijete svoje, da. Jer ona nije htjela ići kod majke više. Majka je pristala 2016. da dijete dođe živjeti sa menom, ali cijelo to vrijeme ne skrbi, ne pita za dijete, manipuliraju i izvrgavaju sve moguće sudske odluke što im zakon dopušta. Već više godina zbog neriješenih obiteljskih odnosa 14-godišnja djevojčica još ne zna kamo i komu pripada. Rastrgana između roditelja, njihovih svađa i prepucavanja, djeca danas često trpe zbog dugotrajnih rastava brakova. Nažalost, u situacijama razvoda braka, kada sudski sporovi dugo traju, moramo reći da je djetetu vrijeme neprijatelj. Što više vremena prolazi, to su posljedice teže. Drugo ročište, majka se ne pojavljuje, odvjetnica traži vještačenje, sve je to obavljeno. Treće ročište, majke nema, odvjetnica kaže da ne može odlučiti dok se ne kontaktira sa majkom. Četvrto ročište, ne dolazi odvjetnica. Zaista je jako važno da u tom slučaju, ako se roditelji ne mogu dogovoriti, ako visoki konflikt perzistira, da sustav preuzme ulogu, da zaštiti to dijete, jer dijete zapravo ima osjećaj konfuzije, zbunjenosti, do pravomoćne sudske presude ne zna gdje će živjeti, ne zna gdje mu je sigurna baza. Ako su roditelji u konfliktu, svjedoči roditeljskim konfliktima, manipulacijama. Tako da je zapravo žurnost postupaka u ovakvim situacijama za djecu jako bitna. Mirko je dobio skrbništvo nad djetetom, ali tu nije kraj. Žalbom majke ponovno su na početku, a njegova kći i dalje ne može biti sigurna s kim će sutra živjeti. Neke stranke zloupotrebljavaju sistem. Neke stranke užasno vole biti u postupcima. One vole da, naravno svaka strana, nijedna stranka vam to neće priznati. Stranke kroz postupke održavaju neke nakaradne odnose, oni se osvećuju drugoj stranci. Dakle, stranke znaju jako puno učiniti da postupak traje. Ne pojavljuju se, baš manipuliraju s postupkom. Procesno sudac ponekad može, a ponekad ne može tu baš reagirati jer stranka ima svoja procesna prava. Rastava je sve više. Svaki treći brak se raspada. Povećava se broj djece koja se nađu u vrtlogu neriješenih odnosa svojih roditelja. Neka od njih, mimo svoje volje i mogućnosti da o bilo čemu odluče, kao žrtve roditeljskih obračuna, završe u medijima. Nekada za dijete puno bolje da postupak završi, pa makar i na štetu u tom trenutku i tog roditelja, a možda i ne u najboljem interesu djeteta, ali završetak postupka, okončanje parnice između roditelja je velika blagodat za dijete. Gubitak vremena, gubitak odnosa koji se može desiti u 6 mjeseci, recimo neviđanjem djeteta, lošom komunikacijom roditelja koja štetno utječe na dijete, može se napraviti takva šteta koja se možda nikada više neće popraviti. Svi roditelji se pozivaju da to rade u ime dobrobiti djece, a puno njih uopće ne vidi koliko time štete djeci, dakle odbijaju shvatiti da nekakvim beskrajnim produljivanjem postupka direktno rade štetu svoje djeci. Ja se isto pitam zapravo gdje su zapravo djeca u svemu tome, jer gledamo da zadovoljimo jednog roditelja, drugog roditelja, gledamo da što svakom dijelu sustava treba od tog djeteta, a zapravo trebamo se pitati što djetetu treba od svih nas. Dijete je toliko bilo kod psihologa, psihijatra, socijalnih radnica, da je već istraumatizirano zbog toga, s tim da sam ju vukao i zadnja 3 ročišta na sud,
gdje se majka nije pojavljivala, a ona 3 puta izjavljuje da želi živjeti kod oca. Socijalne radnice isto izjavljuje, sud izjavljuje da želi živjeti kod oca. Ja više stvarno ne znam što je dovoljno da dijete dobije svoj mir. Ustanovili smo da je protek vremena u prosjeku od momenta kad su se roditelji razišli dok je došao sa suda vještacima zahtjev za vještačenje na osnovi kojeg će se odrediti s kojim roditeljem će dijete živjeti 3 godine. Dakle, ako dijete ima 6 godina, znači pola njegovog života roditelji žive u konfliktu i čeka se pravomoćna sudska presuda. Suđenja traju, vrijeme ideja djetetova agonija svakim se ročištem nastavlja. Pošto mi je plaća mala, tražim da mi daju besplatnog odvjetnika zbog mojih primanja kojega dobivam. Odvjetnička komora je tu jako fulala isto, jer dijele slučajeve kako im dođe, ko je prvi na listi, dodjeljuje se očito, jer je meni došao čovjek koji nema veze sa obiteljskim zakonom. Ja osobno smatram da bi znatno ubrzale se situacije i postupci ove vrste da se osnuju obiteljski sudovi. To bi onda bili stručni suci koji imaju posebna znanja i iskustva, a i osjećaj za takvu vrstu postupaka i to bi onda bilo puno bolje. Najnormalnije je za jedno manje mjesto da sudac koji dobije obiteljski predmet ujedno radi i, građevinski i stambeni i naknade štete. Dakle, to nije ništa neobično. Svi smo potpisali, ratificirali sve konvencije, moramo poštivati direktive da nam je interes djeteta na prvom mjestu. Nažalost, ja se vrlo često susrećem sa situacijama kada to nije tako. Za mene znači da moje dijete još neće imati nakon 2 godine, možda još sljedećih 2 ili 3 godine mira, jer se cijeli postupak vraća na početak. Nažalost, zaista, koliko god zakon kaže da sudski postupci koje se tiču djece moraju biti žurni, nažalost svjedočimo da zbog raznih proceduralnih razloga se često ti postupci odužuju, a djecu ne zanimaju procedure. Djeca odrastaju i svoje rane i svoje boli nose i u odraslu dob.